jedan grad, od uvijek mi drag. Ima jedan hrast slavonski, ima jedan grad svakom srcu drag. Ima jedan div hrvatski, Vukovar, Vukovar. Stoji dok protiču vode dunavske, Vukovar, Vukovar. Gori na braniku svoje hrvatske, Vukovar, Vukovar. Stoji dok protiču vode dunavske, braniku svoje Hrvatske. Ima jedan brod svima na maro, koji nikud ne putuje. Ima jedan brod i u njemu rod, što zauvijek tu ostaje. Vukovar, Vukovar, stoji dok protiču vode dunavske. Braniku svoje Hrvatske, Vukovar, Vukovar. Stoji dok protiču vode dunavske, Vukovar, Vukovar. Gori na braniku svoje Hrvatske, gori na braniku svoje Hrvatske. Dobro vam večer i dobro nam došli. Lijepo je vidjeti ovako punu crkvu, ne samo svećenicima, nego i svima nama. Hvala vam lijepo zbog ovog dolaska, posebno zato što ste svi došli zbog jedne osobe, a to je vaš dragi sumještanin koji sjedi pored mene. Večeras je u sredini, svako predstavljanje, svako večer mijenjamo mjesta da mu bude dinamičnije i da ga se sa svih strana bolje vidi. Dakle, hvala vam što ste ovdje zbog keksa. Posebno pozdravljamo naravno sve vas vukovarske dragovoljce, sve hrvatske branitelje, vjernike, mještane Gornje Motičine i sve dragi goste. Počet ćemo na najljepši mogući način, a to je naravno uz vaš kantus i pjesmu. Uža, šira, rodbina,
njegovi sumještani, prijatelji vjernici, njegovi suborci, njegova donja motečina. Evo kao što je pjesma rekla, uzmi križ i nosi ga, tako su križ, ali ne za sebe, nego za svoju domovinu i za sve nas ponijeli hrvatski branitelji. Posebno vukovarski dragovoljci koji su u rujnu 91. i sada još uvijek koliko toliko mirnih našica otišli u pakao Vukovara. O paklu Vukovara, ali i o nadmoćnoj strani ljudi, branitelja, ali i samih Vukovaraca, govori i knjiga zbog koje smo se večeras ovdje okupili, Na bojištu sjećanja, Davor Vatrac Keks, Od paklenog kraja do pakla i nakon. Ilustrirat ćemo pojedine dijelove ove knjige tijekom večeri, pa ćemo se najprije vratiti Keksovom odlasku u vojsku. Da je tako bilo 90. godina, i Keks i svi ostali sigurno ne bi išli u rat, ne bi išli braniti domovinu, jer smo svi zajedno osjetili koliko smo potrebni biti u tom zajedništvu, u tom jedinstvu. I zato me veseli što smijemo, evo, kao frate biti na pomoć našim braniteljima, a osobito me veseli da ste i ovdje neki od vas isto tako i branitelji bili, ali i branitelji jeste, da se ne date pokolebati, a osobito ovim zbivanjima u ponedjeljak ćemo sjećati se godišnjice Vukovara, gdje se strašno to opet želi nametati na naš narod. Evo, ja bih samo toliko, a ono što ćete čitati na taj način zapravo nećete dozvoliti da se zaboravi jedno iskustvo, a to je naš Keks koji je proživio užase i rata, koji je proživio užas zarobljeništva, ali koji je na poseban način doživljavao teškoće i nakon rata, ja to volim reći u propovjedima, i je naš... Hvala Našičkome gvardijanu, rekli smo, Našički samostan izdavač je ove vrijedne knjige. Ovo je knjiga o Keksu, ali knjiga zapravo o svima vama koji ste prošli, ono što je prošao on. Samo su neke varijante u pitanju. Stoga ja vjerujem, s obzirom da smo večeras u Donjem Motičini, koja je dala najviše branitelja, najviše vukovarskih dragovoljaca, da nećemo dugo čekati do neke nove knjige, gdje će ponovno biti zapis nekoga od vas. Ja da se nadam što više vas, svih vas preživjeli, jer mnogih vas već, nažalost, nema među nama. Dakle, morate svjedočiti i za njih, i za sebe, i za svoje obitelji, i za svoju djecu, i za sve nas, da se doslovno nikada ne zaboravi. Nećemo se ni sramotiti, borit ćemo se do kraja, mi smo ipak Motičani. Ako su oni jednom davno razvukli hrastovu klupu, da bi ih na nju više sjelo, razvući ćemo i mi nekako ove svoje živote. Kad smo kod klupe, kad smo kod Motičine, vrijeme je za još jednog vašeg, a to je autorove knjige, gospodin Slavko Krešić. Ja za vam nastavljam. Eto, koliko sam se uživio u Keksovu priču, nije me sram priznati da svaki put kad pročitam neke dijelove knjige, da moram paziti da me čini gleda ili da, eto, da se do kraja ne rasplačem. Ali čitao sam knjigu, vjerujte mi, a bar, ne znam, 10-20 puta. Jer sam moram umjesto svaki put iznimam svaki redak, ogromak i tako dalje. Evo, ja sam nekad davno, dok sam Kuprinac tu na plecalištu, koje više nema, plećao. Mašta, da ću jednog dana pjevati iza oltara, a ispada da sam došao pričati, kako sam govorio. Meni je drago što je učastniš, što je spomenuo, da će ova knjiga poslužiti za povijest. Meni je ponajprije namjera bila da ova knjiga posluži za čitanje, znači da se ima što čitati, da bude čitka, da bude naravno iskrena, a sa koliko pismena to tek sudi drugi. O nastavku knjige neću pričati jer manje više je opisano unutra u knjizi kako je nastava koja je dao poticaj osim Rašoštarića,
dr. Popović, tako, prije 2 godine smo se Keks i ja dogovarali, o tome, međutim, godinu dana, eto, je proletjela i prije 10 ili 12 mjeseci smo počeli to pričati, zapisivati, tako dalje. Meni je drago, evo, da je to sad prošlo do kraja. Srka je bila jako velika jer, kako sam ja samo ponavljao, ražak promocije se vrtio jako davno, a Zec je bio kod mene u Kjutoru i kod Grabića, to tako reći do prije 6-7-8 dana. Ali dobro, sve je skoro ipak na vrijeme. I tu smo sad, ništa, ja vam mogu samo preporučiti da čitate i da se ubude. Hvala vam lijepo. Već prvoga dana srodio sam se sa svojim suborcima. Prihvatili su me kao brata. Razlog za to doznao sam ubrzo u podrumu punom dima kojim smo se bez prestanka spuštali u normalu. Znaš li ti, Keks, zašto smo mi tebe odmah poslali na stražu? Zašto smo ti zatim uvalili garot na ruke? Pitao me Nadav Grinec. Volio bih znati. Zato što smo se htjeli uvjeriti s kim imamo posla. Kako dišiš? Da si se nečkao, poslali bismo te dalje, ne raspakiran. Nama ovdje trebaju i mogu pomoći samo oni koji su nam slični. Vugrinec je, hvaleći me dalje, odmah imao potrebu i za posebnim podatkom. Ti i tvoji dečki došli ste ovamo vjerojatno i ne znajući u što se zapravo upuštate i zato vam svaka čast. A što misliš, Keks, kako će čast danas sutra pripasti tolikim domaćim ljudima koji su pobjegli odavde ili se ako su i ostali ne žele boriti? Ni Goranu Margeti koji je došao sa zadnjim zagrebačkim dragovoljcima nije na stolicama trebalo prilagođavanje. Odmah nas je zapanio hladnokrvnošću koja nam je dobro poslužila i svaki put kad su nas, najčešće nas mlađe, na mladima svijet ostaje ako prežive, slali u ispomoć na Trpinjsku cestu, u Ličku, Hercegovačku i Novu Banijsku ulicu, u Lužac. Imao sam dakle sreće što sam došao među takve momke. Uistinu smo disali kao jedan. I kako među takvima biti Šonjo, baba, pokazivati strah, čak i kad se tijelo punilo protiv glave. Takva te sloga vuče naprijed, drži te na površini i kad u nekom trenutku toneš. Nas 15-ak, a i dečki s obližnjih položaja, idućih će 50-ak dana u pravom smislu živjeti i ginuti u skladu s izrekom neprolazne vrijednosti. Svi za jednoga, jedan za sve. Vrijeme nam je za gosta koji nam je evo baš stigao ravno iz Zagreba, žurio se zbog ove promocije, a koji je isto tako dao velik doprinos i u ljudskom i u stručnom smislu u nastavku ove knjige, to je dr. Božidar Popović. Prije svega sve vas pozdravljam. I kada sjedim na ovom mjestu, odmah se sjetim kako smo prije prilike, skoro 2 godine, upravo ovdje bili, tu na mjestu ove kamere, kada smo stajali nakon promocije knjige Vilima Karlovića, Preživio sam Vukovar i Ovčaru, jedna od prvih promocija bila je upravo ovdje u Donjem Otičinu. To me se skupa sjeća na trenutak kada je Keks rekao, a bit će jednom došla i moja knjiga red. Keks, hvala gesti. Jedna od važnih stvari koju želim odmah na početku reći je vrijeme kako smo se Keks i ja upoznali, a to je da smo nekoliko navrata imali prilike razgovarati u Našicama i nekako se prodala njegova želja da napiše knjigu. I kako nekako uvijek teško pisati o takvim stravičnim događajima koje je preživio, onda sam ja predložio da najbolje da razgovaramo, da ja budem sugovornik, ponekad koji dosta šuti, ali da je naš prijatelj diktafon i da možemo snimiti taj razgovor. I onda smo našli jedno ugodno mjesto, imanje gospodina Ivu Peršića, gdje smo u ljeto 2001. godine, u lipnju, se družili kroz nekoliko susreta, tako da je nastala snimka koja mu je bila podloga za jedan izuzetan rad gospodina Slavka Peršića i samog Keksa. Prvi, Keksi, da zaključimo ovu priču o Senki,
Mislim, ovo to u životu si dobro očito. Kad si njoj ženio. A najvratnije imao srca. Evo, svima vas lijepo pozdravljam. Hvala što ste došli. Eto, zahvalio bi se svoje obitelji, koji što sam niče rekao, svoje supruze, svoje djeci, majci, ocu, braći, šugoricama, njihove djeci. Svima braniteljima, stradalnicima, ja u ovoj knjizi opisujem dosta branitelja, što se tiče Vukovara, najviše Matičana spominjem i neke Našičane, neke većina, kako doktor rekao, da je tu moja veličina, ja sam to tako